Pozdrav heroji! Ja sam Stjepan Bešinić i magistar sam kineziologije, te sam ujedno član stručnog savjeta Heroik projekta. Iznimno mi je zadovoljstvo i čast biti dio Heroik ekipe, gdje zajedno sa svojim kolegama, trenerima i stručnim savjetnicima pomažemo svim herojima, odnosno ljudima koji se bore sa nekim onkološkim bolestima, kako bi na što jednostavniji i lakši način izvoljevali pobjedu nad tim bolestima. Naravno, moj zadatak kao trenera i kao člana stručnog savjeta projekta Heroik je da osmislimo vježbe i kroz radionice koje smo već radili, koje možete naći na platformi, motiviramo vas i da vi postanete naši heroji. Karate sam po sebi je jedna plemenita vještina i ako gledamo karate kao borbenu aktivnost, odnosno borbenu vještinu, gdje se svaki dan morate dizati i padati, prolazite kroz teške životne situacije, upravo je to ono gdje se mi želimo poistovjetiti s vašim problemima i pomoći vam u svakodnevnim teškim situacijama kroz koje nailazite u vašem oporavku. Kada pričamo o sportu, tjelesnoj aktivnosti ili rekreaciji, postoje brojna istraživanja znanstvenog tipa koje definitivno potvrđuju da tjelovježba, tjelesna aktivnost i bilo kako bavljenje sportom smanjuju mogućnost od oboljevanja onkoloških bolesti. Prije svega tu mislimo na tumore debelog crijeva, rak pluća, tumor dojke i sve druge one tumore, odnosno onkološka oboljenja koje možemo spriječiti ako se bavimo dovoljnom tjelesnom aktivnošću. Kako to izgleda? Svakodnevnim vježbanjem narušavamo imunitet organizma, odnosno narušavamo homeostazu tijela i samim time podižemo imunitet, jer kada narušimo homeostazu nekog organizma, ono se nakon nekog vremena adaptira i nakon toga ono postaje čvršće, tijelo sposobnije i samim time organizam otporniji i teško se, to jest smanjuje se mogućnost od nekakvih oboljenja. Također, bila mi je velika čast i zadovoljstvo što sam mogao sudjelovati u vježbama i radionicama i želio bih zahvaliti ovim putem svima kojima ste se priključili, jer upravo ste vi naš motiv, naš poguranac, ono što nas je guralo naprijed za ovakve dobre stvari. Znači, ovo nije samo naše zadovoljstvo, ovo je zadovoljstvo cijele zajednice. Znači, sa ovim projektima i sličnim koje ćemo definitivno raditi u budućnosti, utječemo na dobrobit lokalne zajednice, a samim time i na zdravlje cjelokupne populacije. Htio bih ovim putem naglasiti kako kroz karate možete stječi i samopouzdanje, samodisciplinu i na neki način promovirate sebe kao zdravu osobu i samim time ste vi pokazatelj da ono dobro što sport nosi, tjelesna aktivnost, je i zdravlje. Izgledat ćete bolje, osjećat ćete se bolje, zračit ćete pozitivnom energijom. Na taj način možete vi potaknuti svoju okolinu, svoje prijatelje, obitelj, kolege na poslu da se one uključe u sport. A kao što sam već prije rekao, upravo sport i tjelesna aktivnost mogu spriječiti, odnosno smanjuju mogućnost oboljenja od svih onkoloških i malignih bolesti. Tjelovježba 3 do 4 puta tjedno od 30 minuta, kao što je brza šetnja nekakvim ritmom, već može pospješiti vaš cjelokupni zdravstveni sustav. Podižete tjelesnu temperaturu, poboljšavate cirkulaciju i samim time prokrvljujete cijelo tijelo. Bolje ćete se osjećati. Kao što već sigurno ste čuli, tjelovježba budi nekakve hormone u tijelu i jednostavno se osjećate bolje, sretnije, što utječe na cijelu okolinu, jer kako zračiš, tako se i osjećaju, svi oko tebe. Svi će bolje vas prihvaćati i jednostavno sve će vam biti lakše raditi u životu. Pogotovo je ovo bitno za ljude koji se bave s poslovima koji su kao više sjedilački, koji puno sjede, rade za laptopom, za kompjuterima, puno ili stoje, ili jednostavno takav opis posla je koji iziskuje dosta stresa. Možda nije to indirektan stres, ali možda ga vi susprežete pa ga potiskujete u sebe. Upravo kroz karate i naše radionice koje smo provodili i vježbe možete taj stres izbaciti i da se jednostavno osjećate bolje nakon treninga karatea ili radionica koje smo mi već snimili i stavili na web platforme. U budućnosti definitivno ćemo nastaviti sa ovakvim stvarima i s obzirom na ovo novo vrijeme pandemije COVID-19
Posebice je važno da se bavite tjelovježbom, tjelesnom aktivnošću, jer jačate opet organizam, što sam već spomenuo nekoliko puta. Jak organizam je zdrav organizam, a zdrav organizam je teže sklon oboljenjima. Vidimo se, nadamo se uskoro u dvorani, nadam se da će nam se priključiti u što većem broju i stojimo na raspolaganju i treneri, evo i moja malenkost i svi i cijeli stručni tim Heroic projekta. Hvala Heroic!